Američki predsjednik Franklin Roosevelt, koji je 4 puta uzastopno bio biran za predsjednika, u jednoj prilici rekao je da mirno more nikada nije stvorilo dobrog mornara. Po mirnim morima plove samo prosječni mornari. Naš je život sličan barci koja plovi morem. I u toj barci mi smo kormilari, mi smo mornari. I mi volimo mirno more. Kada se dogodi nemirno more, mi se uplašimo i pomislimo najbolje je možda odustati, najbolje je vratiti se u luku. Ali barka našeg života treba ploviti i nemirnim morima. Kada se dogodi nemirno more, sjeti se da je to prilika da postaneš dobar mornar. Sjeti se da bez toga jednostavno ne možeš vidjeti jesi li dobar mornar. Bez toga ne možeš naučiti znanje. Sjeti se da nemirnim morima mogu ploviti samo dobri mornari. Zašto ti ne bi bio taj dobar mornar? Ne boj se naučiti i to znanje.